Split United projekt je budućnosti grada Splita, a javnosti je predstavljen nacrt master plana urbane revitalizacije istočne obale i Kopilice. Ujedno je otvorena javna rasprava koja će trajati do 19. travnja. Vrijednost studije iznosi nešto manje od 600 tisuća eura. Ovim projektom utjecat će se na kompletnu aglomeraciju, poručuje gradonačelnik. Split United, zašto? Jer moramo ovaj posao raditi ujedinjeni. Mi smo odlučni na to. Ova priča koja je pred nama determinirat će razvoj našeg grada, ali ne samo našeg grada, nego cijela aglomeracija i šireg područja oko Splita u narednim desetljećima. Master planom će se uspostaviti podloga za izmjenu planske dokumentacije kako bi Split zadovoljio sve preduvjete pravog mediteranskog grada. Želimo mediteranski grad budućnosti, želimo stvoriti, kao što je ovdje rečeno, cijeli niz pogodnosti za mlade obitelji od koje su zapravo i budućnost našeg grada. Iz EBRD-a poručuju kako im je zadovoljstvo što sudjeluju u projektu jer nove mogućnosti za lokalno stanovništvo će biti velike, a javna rasprava ukazuje na to da se glas stanovnika mora čuti. It's about creating new opportunities. Cilj je otvoriti nove mogućnosti lokalnom stanovništvu, nova radna mjesta i poboljšati kvalitetu življenja. Za nas kao Europsku banku za obnovu i razvitak koju smo do sada znatno ulagali u Republiku Hrvatsku i ovim projektom želimo biti dio povijesne generacije. Nadamo se da ćemo imati priliku vidjeti i konačno rješenje svega onoga što je predviđeno master planom. Ovaj projekt doista pruža jedinstvene prilike, a javna rasprava osigurava transparentnost što će zapravo i usmjeriti cjelokupno konačno rješenje za narednih 20 godina. Stoga se radujemo što ćemo čuti mišljenje javnosti, lokalnog stanovništva i glavnih partnera. Preciznih rokova kao iznosa troška realizacije za sada nema. Čeka se naime završetak javne rasprave koja je otvorena do sredine travnja, nakon čega će uslijediti izmjena generalno urbanističkog plana i rješavanje drugih zemljišnih pitanja, te bi tako u 2020. godini mogao izaći arhitektonski natječaj, a evo što iz Društva arhitekata poručuju. Ovo je jedna otvorena platforma koja će se nadograđivati i ovo moramo koristiti kao priliku da pokrenemo taj projekt koji se stvarno već 100 godina ucara, nikako da se pokrene. I mislim da je sasvim pozitivno da se ovo događa. Koliko ćemo biti kvalitetan, koliko ćemo mi uspjeti iskoristiti, ovisi o nama. U svakom slučaju pozivaju se građani da sudjeluju na javnoj raspravi koju se može pristupiti elektroničkim putem, jer ipak riječ je o dokumentaciji za razvoj grada Splita u narednih 50 i više godina. Još jednom su mještani sisačkog naselja Prašno iskazali protivljenje postrojenju u kojem se planira godišnje privremeno skladištiti i obraditi gotovo 10.000 tona neopasnog, ali i više od 25.000 tona opasnog otpada. Postrojenje bi trebalo biti izgrađeno u sisačkoj južnoj industrijskoj zoni. Ono što je nas jako zabrinjava je to što bi navedena lokacija trebala biti nekakvih otprilike 750 metara od naše škole lokalne, od dječjeg igrališta i nogometnog igrališta. To je prostor gdje su naša djeca i normalno i u igri i u rekreaciji i u učenju. Postrojenje bi gradila tvrtka koja 90% aktivnosti veže uz rafinerijsku preradu, te bi se u Pračnu prerađivao otpad nastao nakon primjerice čišćenja spremnika za naftu ili goriva na benzinskim postajama. Nakon odlagališta za nuklearni otpad, sada se ide raditi pogon za pročišćavanje opasnog otpada i pitanje gdje je tome kraj, gdje je kraj za grad Sisak i Sisačko-moslavačku županiju. Protiv takvog postrojenja u svojoj blizini su i sisački poduzetnici. Kada smo mi kao poduzetnici kupovali od grada naše poslovne prostore u južnoj industrijskoj zoni, rečeno nam je i bilo je naravno tako i dogovoreno da će namjena južne industrijske zone biti proizvodnog karaktera. S tom u dobroj vjeri smo mi i kupili te prostore. Dakle, ja sam trebala upravo ovih dana pokrenuti u južnoj industrijskoj zoni proizvodnju zdrave hrane sa partnerom iz Europske unije. Mi smo vrlo uznemireni, jer ne samo da je ugroženo naše zdravlje i zdravlje naše djece, nego je ugroženo, znači, i po tom nekakvom pitanju povećane šanse od prometnih nezgoda. Predsjednik Zelene liste ističe kako je u nedostatku poduzetničkih ideja najlakše dovesti otpad oko kojeg se vrti veliki kapital, ne promišljajući o dugoročnoj šteti za građane. Zelena lista je spremna pomoć građanima Pračnog, grada Siska,
da bilo kakvim oblicima građanskog neposluha dovedemo politiku da razmisli, da promijeni svoju odluku i da ne podrži taj projekt. Javna rasprava i javni uvid u studiju o utjecaju na okoliš građevine za gospodarenje otpadom u Pračnu završila je 15. ožujka, te je sada na potezu nadležno ministarstvo. Stanovnici Pračne očekuju pri donošenju odluke uvažavanje ustavnih prava i poštivanje međunarodnih konvencija, a prema kojima upravo građani imaju zadnju riječ o tome žele li ili ne takvo postrojenje u svojoj blizini. Broj kopitara u Hrvatskoj posljednjih godina raste u rasponu od 1,5 do 5,5% na godišnjoj razini. Istaknuo je između ostalog državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede Tugomir Majdak na 6. savjetovanju uzgajivača konja iz cijele Hrvatske, kojemu je domaćin bila Kutina. Nas u Ministarstvu poljoprivrede ohrabruje što je trend u porastu povećanja ukupnog grla, znači u konjogojstvu, što uključuje se pasmine konja i magaraca. To je na prošlogodišnjoj razini preko 23.600 grla. Savjetovanje uzgajivača konja organizira Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu uz pokroviteljstvo Ministarstva poljoprivrede, a u suorganizaciju Središnjeg saveza udruga uzgajivača hrvatskog hladnokrvnjaka i Središnjeg saveza uzgajivača konja Hrvatski posavac. Bar jednom godišnje uzgajivači bi trebali biti upoznati sa novim zakonskim regulativama, pravilnicima, nekim izmjenama koje se dešavaju unutar konjogojstva i pravila koji su nam najbitnije za funkcioniranje. Najveći broj vlasnika i uzgajivača konja u Hrvatskoj nalazi se u Sisačko-moslavačkoj županiji, rečeno je između ostalog na savjetovanju u Kutini. Ovaj dio Sisačko-moslavačke županije u kojoj se uzgaja 1/4 ukupnog broja konja u Republici Hrvatskoj. Iako brojke nisu loše, uzgajivači konja imaju dosta problema s kojima se svakodnevno bore, istaknuto je na savjetovanju. Jedan od problema je sigurno zemljište koje je rak rana općenito svih stočara. Predugo se čekao sa raspisivanjem određenih natječaja. Onda imamo u mjerama ruralnog razvoja konjogojstvo nije prepoznato kao jedna od bitnih grana stočarstva. Imamo o čem raspravljati, a imamo što tražiti. A imamo konjogojstvo i tražiti da se neka konjogojstvo stabilizira, da se poravna, da imamo sad, možemo reći, dve vrste konjogojstva. Imamo konjogojstvo koje imaju državnu zemlju i prirodne pašnike, a imamo nas koji imamo štalski uzgoj. Uzgajivači konja su se složili. Ako se svi udruže od ministarstva, politike, struke do uzgajivača, konjogojstvo u Hrvatskoj može imati svijetlu budućnost. Ove godine u fokusu su politička satira Erotika Strip. Prva dva dana tradicionalno su rezervirana za hrvatske i splitske pisce, udarnu gardu, kako ih naziva voditelj programa festivala. To je nekako jezgra festivala, ovo okolo se može mijenjati, ali na to su baš ljudi navikli. Tako da utorak stižu hrvatski pisci, tu uvijek iskušavamo nova imena, to je najriskantnija večer, ali najbolje jer su najsvježije uvijek. Tu su neka sasvim nova lica od kojih onda dobijemo neki baš stvarno materijal za buduće godine. Neki o sebi otkriju da su dobri pripovjedači, a da nisu ni znali. Možemo znati neka imena? Dakle, Nora Verde, Monika Herceg, Korana Serdarević, a sve će to moderirati Vedrana Bibić. Rock zvijezde su također novi dio programa. Pronaći rockera i pripovjedača u istoj osobi u Hrvatskoj i nije bilo toliko teško. Utorak je Mile Kekin, koji će čak nešto malo i zasvirat. I čini nam se zgodan koncept i nešto što je moglo uspostaviti tradiciju i u budućim godinama, a to je polusvirka, polupriča. I već imamo za iduće 3 godine već najavljene zvijezde koje su nas ove godine otkazale, otpilile zbog angažmana, jer trebali smo ranije najaviti. No do sada se pokazalo kako je bilo dobro riskirati. 50 autora, 5 dana, svaku večer, 2 programa. Lujanović kaže kako u cijeloj državi ne postoji književna večer koju posjeti od 500 do 700 posjetitelja. To je ujedno i najveća ljepota ovog festivala. Godinama je dvorana prepuna, sjedi se na podu, betonu, u jakni bez grijanja. Upitali smo je li vrijeme za adekvatniji prostor. Morat ću tu razočarati potencijalne posjetitelje. U dom mladih idealan prostor.
u sve svoje tehničke mane i bilo bi konačno vrijeme da ga neko sredi, jer prošle godine kad je bio snijeg su svi osjetili kako, koliko, koje su mane tog prostora. Ali, mislim, koji je sljedeći korak? Gripe. Ne možemo uzeti koncertnu dvoranu da zadrža priđina. On očito prerasta toliko da bi trebalo. Za vikend čak dva nova programa, strip i stand-up komedija. U subotu će se održati dječji program u Gradskom kazalištu mladih, a nastupiti će čak osmero djece. I baš kako kaže Lujanović na početku priče, Pričigin zapravo ne treba reklamu, sve dok ima snažnu posadu i sigurnu luku vjernih posjetitelja. Festival počinje sutra 19. ožujka u 18.30 u amfiteatru Doma mladih. Zagrebački HNS nastavlja s akcijom za revitalizaciju gradskih tržnica. Ovog puta ukazali su na probleme koje postoje na tržnici u Prečkom, naselju koje broji oko 13.000 stanovnika. Želimo potaknuti Zagrebački holding i gradsku upravu da prione obnovi Zagrebačke tržnice. Jedna od njih koja to treba i zaslužuje je tržnica Prečko. Ljudi koji žive ovdje u Prečkom to zaslužuju. Dakle, zaslužuju prodavači da imaju bolje uvjete. Grad Zagreb mora osuvremeniti ponudu zagrebačkih tržnica, pa tako i tržnice Prečko. Ljudi se ovdje druže, ljudi se ovdje sreću. To nije samo kupovina, to je način života građana ovoga grada. I zato bi trebalo zaista napraviti da se iz gradske blagajne izdvoje znatna sredstva da se te tržnice urede, a ne da zjapi sve prazno kao što vidite tu oko nas. Masu lokala vjerovatno su ljudima preskupi. Isto tako, unutra kad uđete nema ljudi koji sami proizvode, to su sve preprodavači. Koji su to problemi, doznali smo iz prve ruke, od ljudi koji na tržnici rade svakodnevno i ljeti i zimi. Uvjeti rada nisu dobri jer prokišnjava kruh koji čekamo već 3 godine, međutim niko niš ne radi o tome. Kaj se tiče baš tržnice i povrća, jako slabi uvjeti na ovoj tržnici. Uvjeti su nikak, Bože sačuvaj, pogledaj sami krov, otvoreno, propuh, kiša, led, ne zna se li gore liti ili zimi, vidite, suncobran držin, i liti zimi, zimi da kiša, liti od vrućine i tako, plastika, Bože sačuvaj uvjeti. Osim ulaganja u obnovu infrastrukture, za revitalizaciju tržnice potrebno je regulirati i neke druge stvari. Možda bi se trebao smanjiti najam da je, da se tiče Prečkoga, da je veći priljev ljudi. Jer ljudi odlaze po centrima, nemaju ponude, ne znam kak velike ovdje, s obzirom na druge tržnice, ne? Onda kad bi malo snajmili najam, bil bi veći priljev ljudi, lakše za nas i normalno i za kupce. Tisuće i tisuće ljudi zaslužuju na ovom prostoru imati bolje uvjete, bolje lokale i veću ponudu domaćih proizvođača ovdje u okolici Zagreba, a njih na svu sreću ima. Iz holdinga poručuju kako kreće obnova pojedinih tržnica, kao što je Vrapče, Branimirac i druge, ali stvari se i dalje ne pokreću, istaknuo je Stojak. Treba ovdje uložiti puno sredstava. Grad Zagreb, Zagrebački holding, Zagrebačke tržnice su vlasnik ovog prostora. Ovo je naša gradska imovina. Iako su na tržnici Prečko potrebna ulaganja, s naglaskom na obnovu krova, neke druge gradske tržnice ipak imaju prioritet u obnovi, poručuje Stojak. Ono što mi stalno zazivamo, to je Branimirac. Dakle, on, po našem mišljenju, on je prioritet svih prioriteta, za njega postoji projekt, za njega postoje čak i sredstva, dio sredstava koji se može dobiti kroz fondove Europske unije, na što sam ja upozoravao. A koliko bi trebalo uložiti u obnovu tržnice Prečko, na holdingu je da procijeni, a zatim i krene u obnovu. Svake godine već 9 godina za redom tijekom jednu semestralne izvan nastavne aktivnosti, učenici odabranih srednjih škola kojima turizam i ugostiteljstvo nisu primarni predmeti, imaju zadatak u dogovoru s voditeljima projekta osmisliti i realizirati projekte s turističkom tematikom. Ove godine priznanja su dodijeljena 2 gimnazijama i 3 srednjim školama na Međunarodnom sajmu turizma. Dakle, svake godine se bira 5 drugih škola i gimnazija, do sada su već imali njih 55. Sve su se već gimnazije i srednje škole zapravo prošle godine bile su prisutne u projektu. Idemo iz početka.
za njima i ovo što je posebnost ovoga je da smo ove godine odlučili biti ovdje u Areni Zagreb, gdje se održava istovremeno međunarodni turistički sajam Place to Go, tako da se ti mladi ljudi mogu odmah upoznati sa ponudama drugih zemalja koje na sajmu izlažu. A dodjeli nagrada prisustvovao je i gradonačelnik koji je istaknuo kako nam je Bog dao najljepšu zemlju, a prije svega najljepši glavni grad na svijetu, te kako nam jedino nije dao dovoljno pameti i zajedništva. No također je istaknuo kako nagrade i priznanja koje je Zagreb pobrao u zadnjih 5 godina nije bez razloga. Na tome se radilo posljednjih 15 godina. Izrazio je i zadovoljstvo što dodjelom priznanja za kulturu turizma ponovno promiče Zagreb. Hvala svim školama i ravnateljima, hvala učenicima, hvala našem gradskom uredu za obrazovanje, hvala direktorici turističke zajednice. Place to go, ništa drugo nije nego iščitavanje onoga što Zagreb najbolje ima na polju povijesti, kulture, turizma, povijesti i znamenitosti, širine i otvorenosti. I zahvaljujući našim sugrađanima pobrali smo i sve te nagrade. Jedan dio zasluga ideje na ovaj sajam. A srednjoškolcima dobiveno priznanje itekako znači, jer, kako kažu, na taj način, bez obzira na godine ili u koju školu idu, mogu promijeniti grad putem takvih projekata, dati svoj glas i prikazati grad na način na koji ga oni vide. Ako je za prvu Katavićevu izložbu iz siječnja u Galeriji umjetnina savjet bio zatvorite oči i osjetite prostor oko sebe, usudit ćemo se za drugu izložbu u Salonu Galić reći širom otvorite oči. Samo 2 mjeseca nakon galerije Katavić hrabro vlada i izložbenim prostorom u Marmontovoj. Salon Galić jest i veći i prikladniji prostor za Katavićeve radove. Umjetnikova ideja je, čini se, ostala vjerna sebi. Prva izložba nazvana je Prostor, a ova arhitektura. Obe su nastajale paralelno. Znači, ista je priča, reducirana forma, reducirana ploha, linija, monokroma ploha, promišljanje o prostoru, naznaci prostora. Još jednom, kao da ponavlja gradivo, umjetnik se ne zadržava na jednoj formi. U jednoj prostoriji akril i ulja na platnu, u drugoj 3 ulja i akrila koji čine triptih. Pa moram reći da sam tek stigla i da sam već se ulaza oduševljena. Baš lijep utisak i ja pratim i od ranije njegov rad i vrlo sam zadovoljna. Prvi put vidim ovaj dio rada. Ranije sam bila upućena u neku figuraciju, ovo je već malo jedna apstraktnija verzija koja je svakako lijep utisak. Fenomenalan, sviđa mi se ovi koloriti, novi što mi za ovog autora nisu inače bili karakteristični. Ovo iza nas je nekakav kolaž od 50-ak malih slika. Mi je ono fantastična, tako da mi je izložba više nego dobra. Radi se o središnjem dijelu salona, kojeg nenametljivo preuzima postav od 55 ploča Medijapana, ali ovaj put i veličinom i jasnoćom odlučnije od onih iz galerije. Ipak, na jednaki način gravirane. Nije stvar bila uopće otvorena u tom smislu, nego samo tog njegovog biti boja i tekstura koja njega zanima. Ovdje su prikazane te jedne tople linije, znači plava, prvi premaz plave, preko oker i onda ta njegova gravura koja izražava tu njegovu misao u prostoru koja se izražava kada se otvore te nove linije, a skupa s njima je u biti ovdje u Salonu Galić zamislio ove velike formate crvene koje inače Pero koristi, Petar, da ne bi bilo sad da budemo profesionalni, koje Petar koristi u svojim dijelima već od prije ako ste ga pratili, tako da je to jedan toplo hladni kontrast kolorita također, jer ja uz liniju plohu dosta ga interesira kolorit. U Oroslavi je održana Skupština Udruge hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a Krapinsko-zagorske županije u sklopu koje je obilježeno i 15 godina njezinog rada. Udruga hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a Krapinsko-zagorske županije jedna je od vrlo značajnih braniteljskih udruga na području naše županije koja uvelike pridonosi kvaliteti života naših branitelja liječenih od PTSP-a i koja zapravo svojim različitim aktivnostima i akcijama s jedne strane brine se o pravima, o ostvarivanju prava naših hrvatskih branitelja, a s druge strane brine o kvaliteti života svojih članova. Unazad nekoliko godina Krapinsko-zagorska županija je značajno povećala sredstva koja se dodjeljuju udrugama branitelja financirajući razne projekte.
Brigu o našim braniteljima iskazali smo i jednim činom kojim je naša opća bolnica postala i bolnica hrvatskih branitelja, koja je zapravo je bolnica ne samo branitelja naše županije, nego zapravo iz cijele Hrvatske, bolnica u kojoj se liječe, u kojoj pomoć potraže i terapije naši branitelji, ali i članovi njihove obitelji. Moram isto tako istaknuti, evo još jednu malu informaciju koja je vrlo zapravo značajna, da je Krapinsko-zagorska županija zajedno sa gradom Oroslavljem i udrugom Hrvatskih branitelja liječenih od PTSP-a, evo zadnja akcija naša bila kupnja kombija sa prilagođenom platformom koja će biti evo još jedan čin poboljšanja kvalitete života branitelja liječenih od PTSP-a. Udruga liječenih od PTSP-a djeluje na županijskoj, ali i na državnoj razini. Kroz ovu je udrugu u proteklih 15 godina prošlo oko 180 članova, dok je danas aktivno njih 60-ak. Ima više načina ispoljavanja bolesti. Znači, jedan od glavnih uzroka je povučenost osobe, izoliranost od događanja javnosti, neuključivanje u društvene, bilo kakva događanja. Znači, to je jedan od najtežih. A ujedno tu ima promjena raspoloženja, agresivnost, smirenje, sukob, svađa, pa opet stanje mirovanja. Znači, ima različitih oblika PTSP-a. Najbolji način preveniranja simptoma bolesti je uključivanje u društveni život kroz razne aktivnosti. Udruga djeluje tako da lakša oboljelima biti dio zajednice, ali pomaže i pri posjetima u bolnicu i drugim tekućim nužnostima. Nakon što je Hajduk na Poljudu pred praznim Sjeverom pobjedio Rudeš 3:0, trener Bijelik Siniša Orešanin čestitaju suparničkom timu. Utakmica je, kazao, bila zahtjevna budući da je Hajduk do 80. minute protiv Rudeša vodio sa svega 1:0. Mislim da, kao što se najavljivao prije utakmice, da je to jedna bolja natjecateljska ekipa koja je danas na Poljudu došla baš onako opušteno, rastrčano i ono raspoloženo, bih rekao, da se proba kroz polukontru i kontru nešto napraviti. Pohvala i našim dečkima koji su tamo došli na posodbu, pa Sariću i Kovačeviću, koji su vidjeli da se danas jedan poseban motiv i da su odjeli jednu dobru utakmicu. A opet kažem, naglašavam da ovakve utakmice je, kada se sve zbroji i oduzme, mislim da je najvažnije pobijediti. Trener je zadovoljan dijelom igre, no nekim detaljima baš i ne, budući da nisu ostvareni zacrtani planovi. Kažem, to je nogomet i najbitnije da to je jedna utakmica nogometna koja ima svoje specifičnosti i mislim da nakon svega čestito bi moj momčadi na još jednoj pobjedi. Utakmica s Rudešom najavljivana je kao noćna mora za Hajdukovce. Mislim da nije bila noćna mora zato što smo utakmicu pobijedili i zato što smo imali u prvom poluvremenu 8 minuta zadnjih gdje su se oni malo odhrvali nečemu, zadnjih 8 minuta, u prvi 45 minuta, i imali su 15 minuta drugog poluvremena gdje su 2-3 puta izašli opasno i onako je u zraku se osjećalo, onako se osjećalo da bi mogli zabiti gol. Sve drugo mislim da je bila naša kontrola koja može naravno biti bolja, konkretnija, uigranija, kažem, to su naše stvari unutar slačionice koje ćemo mi rješavati, tako da eto, po meni nije ispala noćna mora, pobijedili smo utakmicu, mislim zasluženo. Rudešov trener čestitao Hajduku, pobjeda je poručio zaslužena. Pokazali su i na ovoj utakmici da imaju veliku kvalitetu, da su u ovoj polusezoni digli i nivo svoje igre, stoga im čestitam na tome. Mislim da smo imali 15 minuta, možda 20 minuta drugog poluvremena, jedan period gdje smo mi stvarali dobre prilike, da smo bili malo, onakak se veli, da smo imali onu stvar, pa da smo bili konkretniji i da smo zabili koju od tih šansi, mogli smo utakmicu čak i okrenuti. Nakon odigranih utakmica 25. kola Hrvatske nogometne lige, Dinamo je još uvijek prvi, slijede Rijeka, Osijek i Lokomotiva, te Hajduk koji je na 5. mjestu.